Sportska kladionica Sport Plus. Drugčiji od drugih. Mansur Mujđa, prva prepreka Lihtenštajn, mogu li oni stvoriti probleme reprezentaciji? Pa iskreno se nadam da nam neće stvarati probleme, ali svakako je moguće da se utakmica desi vjerojatno jedna kontra ili dvije iz koje gdje moramo stvarno biti oprezni i gdje ne smo primili gol, ali svakako da svaka reprezentacija može stvoriti šanse i da mogu zagrati. S obzirom da si došao na pripreme prilično, Rojt ima si malo problema koliko sam čuo sa nogom, kakva je sada situacija? Pa sa nogom, eto, još uvijek nije onako kako treba biti 100%, tako da, evo sad zadnju utakmicu za klub sam igrao 70 minuta. Možda u ovom trenutku je pametnije, bolje, malo treba pripaziti na to stopalo dok se ne stabilizira i eto, onda kasnije punim gasović. I evo za kraj, s obzirom da su otpali neki prvotimci za ovaj susret, što zbog crvenih kartona, što zbog povreda, koliko to može utjecati na igru i sutra protiv Lihtenštajna i utorak protiv Latvije? Pa dobro, mislim da imamo problema sa dvojicom, trojicom igrača. Mislim da imamo adekvatne zamjene koje to sutra mogu odraditi i naravno a ostalim igračima ja se nadam da će biti do utorka sve u redu i da će i Medunjan biti spreman i Lulić. Hvala.